Na mjestu budućeg doma ratnika na Bogdanovačkoj cesti u Vukovaru iz remontnog je centra Oružanih snaga Republike Hrvatske dovezen tank T-55 koji je tijekom Domovinskog rata služio u obrani domovine, a sada će biti spomen obilježje. Hvala dragom Bogu, prošlo je bez ikakvih posljedica, znači od Zagreba do ovdje prijevoz ovoga tenka i labudice druge na koje se nalazi i dizalica. Sad ćemo izvršiti postavljanje ovoga spomen obilježja tenka. U svibnju mjesecu iduće godine dolazi ovdje i MiG-21. Pored tenka i MiG-21 nalazi će se i dječje igralište, znači i vrhuljci, i tobogan i sve ostalo što ide uz to. Malo igralište za djecu nogometno, tako da bi to bilo fenomenalno. S obzirom kada budu dolazili gosti ovdje, ekskurzije, znači udruge sa svojom djecom, imat će prigodu svoju djecu ostaviti u sigurnosti ovdje da se igraju dok oni budu s nama bili i koristili ovaj prostor. Dom vrijedan 13,5 milijuna kuna imat će 645 četvornih metara, a služit će resocijalizaciji svih branitelja te održavanju raznih simpozija, komemoracija i sl. Doznajemo od predsjednika Udruge ratnika Hrvatskog obrambenog rata, pukovnika Petra Janjića Tromblona. Pored tenka kao spomen obilježje planiraju postaviti i vojni avion, a u dvorištu doma bit će i razni drugi sadržaji. Temeljni kamen budućeg doma ratnika bit će postavljen u petak 18. studenoga na dan sjećanja na žrtvu Vukovara. Otvorenje doma planirano je za godinu dana, odnosno 18. studenoga 2012.